Dragi prijatelji, dragi gosti, dame i gospodo, želim vam dobru večer, ugodnu večer, ovu toplu i imotsku večer u ovom zvonkom kamenom gnjizdu. Razlog zbog kojeg smo se okupili večeras, svima je jako dobro poznat, bit će vam ispred očiju večeras, nadam se i da će vam ova večer ostati u ugodnom sjećanju. No kako to tematika zahtjeva koju ćete vidjeti na večerašnjoj izložbi, onda bi bilo najbolje da večerašnji program započnemo s nama najdražom pjesmom, Lijepom našom domovinom. Jest jedna jako vrijedna izložba, izložba s motivima za koje vjerujem da su svima vama jako dobro poznati, da ćete se prisjetiti nekih dana, dana ponosa i slave, pa i eto, iako je sam autor, naš Damir Kukavica, i planirao kada će raditi ovu izložbu u svom rodnom gradu, za cijelo se nije nadao da će ta vremena ovoga ljeta biti toliko burna, kad je u pitanju naša ne tako davna prošlost, kad je u pitanju ova naša turbulentna sadašnjost i sve ono što mnogi ne žele razumjeti. I sami naslov izložbe Istinom do pobjede govori možda i više nego što je sam autor i želio reći, posebno u ovim trenucima. Jer eto, kako stvari stoje, istina je jedina koja ostaje. Vi ovdje svi zajedno vjerujem da svjedočite to istini i da je istina jedini pravi put da nekako se stvari poslože na svoje mjesto, jer kako danas stvari stoje, pobjede još uvijek nema. Naravno, nećemo biti ovako dramatični i tužni, no neke stvari doista treba spomenuti, napomenuti i za buduće generacije, pa ćemo sad malo onako uz recitaciju još nečega se prisjetiti, a u tome će nam pomoći naša Vesna Ujević. Evo, ja sam nastojala nekako sa ovim svojim tekstovima susreste sa slikama koje ćete poslije vidjeti, s osjećajima koji su, evo, i dan danas u našim srcima, s bojama, i ovo su zapravo tekstovi metaforički, pa ih tako i slušajte. Ja sam velik san, velik kao more. San nigdje ne prestaje, ni ovoj pustinji u koju si me, Bože, spustio, ponekad mislim nepravedno. A ipak sam jedini stalan i istinski izvor i svi k meni nailaze. Lutavice, pustolovi, luđaci i lopovi, žrtve i spasitelji, bjegunci i tragači, jer ostali su izvori bolje skriveni i nisu uvijek pouzdani, znaju presušiti. O Bože, kamo ću sa svim ovim snovima što si ih meni zadao, kad ih nigdje ne mogu prepoznati, u pustinji stvarnosti. Eto, hvala našoj Vesni, idemo dalje. Dakle, ono što je još važno napomenuti, po Damirovoj želji ja bih pozdravio pukovnika HOS-a, gospodina Marka Skeju, koji je otvorio izložbu ovu isto u Kninu. Pozdravio bi i našeg ratnika Anture Janovića,
njegova slika u bolničkom krevetu, imate ćete priliku vidjeti na ovoj izložbi, on je ranjen prvi dan Oluje, također je tu uz nas. I pozdravio bih, dakle, naše prijatelje iz braniteljskog portala koji prate cijelu akciju, dakle, diljem Hrvatske. Kad su u pitanju neke zanimljivosti koje ćete vidjeti na slikama, a inače radi se o ulju na platnu, odnosno uljima na platnu, pa neke od zanimljivosti su sljedeće. Vidjet ćete sliku kardinala Bozanića, odnosno sliku Ivana Pavla II. Koju je kardinal Bozanić blagoslovio i koja se inače nalazi i postavljena je u župnoj crkvi Gornje Stubice, što je malo neobično jer je za života postavljena u crkvu, obično to ide nakon smrti ili beatifikacije ili tako dalje. Onda ćete vidjeti i sliku blaženog Alojzija Stepinca, koja je inače postavljena u Vojvodini u mjestu Tavankut kod Subotice u jednoj osnovnoj školi gdje živi naša hrvatska manjina. Vidjet ćete i sliku koja je nazvana Svjedoci vremena, a na njoj su, dakle, portreti Ivana Pavla II., kardinala Kuharića i kardinala Bozanića, a ona se nalazi u privatnoj, inače, kolekciji kardinala Bozanića. No, više malo o samom radu Damira Kukavice. Reče nam još jedna naša imotska prijateljica, ona je akademska kiparica, gospođa Jasenka Kapitanović, inače nama je poznata jer je radila vrata na crkvi, našoj župnoj crkvi Svetoga Franje. Izvolite. Poštovani uzvanici, želim vas sve pozdraviti, dobro večer i s vama podijeliti moje impresije o radovima vašega sugrađanina Damira Kukavice, ukratko kako sam ja to doživjela. Recimo, na početku novog milenija likovna umjetnost se sve više veže uz nove medije, te se sve više izražava videom, digitalnim zapisima, instalacijama, internet komunikacijom, čime se ovi naši klasični mediji, poput slikarstva, rekli bi kista i boje, nekako neizostavno gurnuti u drugi plan. Ipak ti takozvani klasični mediji nisu iščezli, kao što nije iščezla niti istinska radost umjetničkog stvaranja. Upravo ta radost osjeti se u dijelima Damira Kukavice. Osnovno polazište svog likovnog izraza nalazi u figurativnom slikarstvu, koje se kreće od realizma preko tendencije ka hiperrealizmu, dok se u nekim radovima osjeti blagi utjecaj hrvatskog naivnog slikarstva kroz kompoziciju, slaganje simboličkih elemenata, perspektivu likova. Damirov talent je neosporan, što želi dokazati posvećujući se portretima kao vrlo zahtjevnoj slikarskoj disciplini. Damir vjerno prenosi svaki detalj i najmanju pojedinost dragih mu i poznatih lica. Njegove su kompozicije slikarska oda prijateljima, herojima, svecima, njihovim djelima i vremenima koja želi sačuvati za vječnost. Damir otima zaboravu sve što smo voljeli, u što smo vjerovali. Ne zaboravlja ni domovinu, ni prijatelje, ni prolivenu krv. Pogotovo otima zaboravu prijatelje, suborce, portretirajući ih. Pred oči nam njihova lica, puna života, oči pune svjetla, topline i vjere u slobodu svoje domovine. Kao da nam želi poručiti slikarskim kistom, tu smo još uvijek, puni vjere, spremni na žrtvu sa krunicom oko vrata. Na kraju poželimo Damiru od srca da nastavi brusiti svoj istinski slikarski dar, produbljivati ga i graditi ga na duhovnosti koje oplemenjuju umjetnost. Damire, hvala vam i sretno. Inače, za naše sugrađane koji poznaju Damira, on danas živi i radi u Donjoj, odnosno Gornjoj Stubici, jel' tako? I pjeva u zboru, crkvenom zboru koji se zove Vokalisti Svetoga Jurja, a upravo s tim zborom je i dočekao naše generale ove godine prigodom obilježavanja Dana Oluje, odnosno Domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja.
Isto tako ću spomenuti da se tada i cijeli državni vrh upisao u knjigu dojmova, možete i vi ovdje nakon što otvorimo izložbu. Dakle, malo o sebi neka nam kaže sam Damir. Damir, izvoli. Dragi prijatelji, dragi moji Imoćani, ja u svom rodnom gradu možete samo zamisliti kako se osjećam. Nakon ovih lijepih riječi ja ne bih puno kvario, ali danas slučajno nešto u Jutarnjem pročitao. Ovo nije mržnja. Mržnja je što nam nema Vele Đereka s nama. Ovo je ljubav. Ovo je poruka svima. Ovo je ljubav, a ne mržnja. Molim vas, širimo ljubav. Nema riječi. Vele, moj veliki prijatelj, moj susjed, skupa smo bili zajedno, bavio sam se glazbom, svirao sam svadbe u Esplanadi i moj predivan posao, zamislite u Esplanadi, imati na recepciji, raditi i dobrovoljno otići braniti svoj Vukovar. Braniti od agresora, braniti od zloće, braniti od zločina. I neka ga nikada ne zaboravimo. Hvala lijepo. Hvala Damiru. Naime, još je važno za spomenuti večeras, ja bih se zahvalio dakle i svim našim folklornim, da tako zovem, djelatnicima koji će dakle prigodom i za trajanje izložbe malo vas zabavljati uz gangu, diple, gusle i tako dalje. Pa ovdje vidim da je sprema naš Ivan Biočić. Ante Biočić. Dragi moji Imoćani, dragi prijatelji, guslari, diplari, gangaši i svi ostali, drago mi je što ste se sakupili u velikom broju i dali ste pijatet velikom sinu Imotske krajine koji je došao, eto, možda se otisio od Imotskoga, ali njegovo je srce u Imotskom. I ostaće za vijeke vjekova. Ja sam ovo samo sa par riječi htio samo malo ga posjetiti da više puta nam dođe i da nas malo obraduje sa svojim gestom, sa svojim slikanjem, sa svojim svim ostalim. Veliki Damir Kukavica, Dijaljnaru liko umjetniče, o Damiru Kuki Kukavici, vrsne priče, što izlaze u Turića dvorim, Bogu dao da u slici stvori. Svira piva od malenih rogu, vrat mu doktor iste riječi mogu. Otac, majka, strici, uzan stoje, da hrvatskim glasom snažno poje. Snađoše se u svom dječjem dobu, presvikoše su svoju tegobu. Svećenika, strica puti vjerno krase i Kristove riči poslušaše. Među njima ljubav je velika, progovara Damirova slika. I eto što reći, zahvaljujemo se Barbanti. Naime, kad bi možda ova večerašnja izložba nosila ime utjecaj ćirilice na rast i razvoj Ambrozije, vjerojatno bi završila u vijestima iz kulture na Hrvatskoj televiziji. Ovako smo mi tu da širimo istinu, istinom do pobjede, pa pozivam jednoga od onih naših prijatelja ratnika koji i dalje su na tom putu, predsjednika udruge Imotski Sokolovi, ratnika legendarne treće Imotske bojne, našega prijatelja Ivana Iveka Budalića, da proglasi ovu izložbu otvoreno. Dobra večer. Istinom do pobjede. I mislim da je sve rečeno i hvala Damiru jer nas je na jedan način obogatio i oplemenio ovim svojim radom, što mu od srca zahvaljivam. I on je sam rekao da ljubav pobjeđuje i ljubav će, dragi prijatelji, pobijediti samo kad smo zajedno. Proglašavam izložbu otvorenu.
a ja pozivam naše gangaše da puste svoja grla. Thank you.
Hvala.